Idemo sada do našeg Marina Veršića. Marine, u 12 sati si nam se javljao kod Svetog Roka, sada si u Gračacu. Kakva je situacija s prometom? Ovdje ima malo više ljudi ipak nego prije na Svetom Roku. Naime, mi se nalazimo u Gračacu na raskrižju gdje stoji policija koja bi kasnije trebala oformiti konvoj osobnih vozila koji bi trebali zatim ići iz Gračaca preko planinskog lanca Velebit pa sve do Zatona Obrovačkog i nakon toga bi nastavili svoj put prema originalnim destinacijama gdje su svi ti putnici i naumili još sinoć ili poslije podne, a to nisu mogli napraviti. Ako pogledate website Hrvatskih cesta, odnosno Hrvatskog automoto kluba, tamo i dalje piše kako nema prohodnih cesta iz unutrašnjosti prema Dalmaciji i obrnuto. I to zbilja vrijedi, znači nema prohodnih cesta. Ovo tu što je sada na snazi je posebno napravljeno za sve ljude koji su zapeli u prometu. Ima jako puno pripadnika Torcide, momaka koji su došli pratiti Hajduka jučer na gostovanju Dinamu u Zagrebu. Oni se također nisu mogli vratiti nakon utakmice. Ima jako, jako raznih priča ljudi sa malom djecom koji su trebali tražiti smještaj. A rekli su nam također i na 4 lokacije da je organiziran prihvat od strane civilne zaštite. Pa je tako u Gračacu bilo nekih otprilike 200 ljudi, u Obrovcu 45, u Gospiću čak 300 ljudi trebalo je prenoćiti u sportskoj dvorani. Iz Zagreba bit će posebno danas organiziran i jedan vlak, izvanredni prijevoz iz Zagreba za Split. Normalno neko putovanje tim prevoznim sredstvom kada nisu ovakvi teški zimski uvjeti traje otprilike 6 sati. Iz HŽ-a su rekli da bi sad im trebalo 6,5 sati. Kako bilo, iz Hrvatskog autokluba i dalje pozivaju da svatko ko baš ne treba ne ide na put, jer ponavljam još jednom, po treći put nema prohodnih prometnih pravaca, nema nikakve propusnosti iz unutrašnjosti prema Dalmacije, a tako ni u drugom smjeru. Svi ljudi koji su ovdje, ovim kolonima koje možete vidjeti u pozadini i sa druge strane, bit će propušteni u nekom trenutku. Policija će formirati kolonu vozila i nakon toga će čekati ponovo da dođe nova kolona, pa će malo po malo svi ljudi koji su bili u unutrašnjosti moći stići do svojih krajnjih odredišta. Mi smo prve ljude koji su trebali noćiti u autobusima sreli na benzinskoj crpki odmorištu Janče. Evo što su rekli. Mi smo udruga vodiča koja je u subotu krenula na izlet Lika Gorski Kotar i jučer ujutro smo krenuli iz Fužina i polako smo stigli ovdje, oko 5 popodne smo došli ovdje u ovu naplatnu postaju Janče i od 5 popodne jučer smo ovdje, prespavali smo u autobusu, ali dobro, toplo nam je, imamo za pojesti, djelatnici ovdje su ljubazni, punimo mobitele ovdje i u redu je, snalazimo se. Spavali smo u busu, imamo dosta veliki bus, nas je malo, tako da je svako imao svoje sjedalo i snalazili smo se.